Prvo misionarsko polje. Isto tako, poučavaj starije žene, neka poučavaju mlade žene da vole svoju djecu. Titu 2.4. Ženama je povjereno djelo važnije i uzvišenije od dužnosti koje ima kralj na svom prijestolju. One mogu oblikovati umove svoje djece i formirati njihove karaktere kako bi bili korisni na ovom svijetu te mogli postati Božji sinovi i kćeri. Na tebi počiva veliko djelo, sveti i uzvišeni poziv da utjeloviš kršćanske osobine kao vjerna supruga i majka, da budeš pažljiva, strpljiva, ljubazna, a istodobno odlučna u svome obiteljskom životu. Trebaš naučiti ispravne metode i steći obzirnost u odgajanju svojih mališana kako bi se držali gospodnjeg puta. Kao ponizno Božje dijete, uči u Kristovoj školi, neprekidno težeći da poboljša svoje sposobnosti kako bi i poukom i primjerom u domu mogla izvršiti najsavršenije temeljito djelo. Gospodnja pomoć će ti biti na raspolaganju u tom dijelu, ali ako zanemariš svoje dužnosti kao supruge i majke, te ispružiš ka Gospodu svoje ruke da bi On u njih stavio drugu vrstu posla, budi sigurna da On neće ići suprotno samom sebi. On ti ukazuje na dužnost koju trebaš obaviti u domu. Ako misliš da ti je povjeren neki veći i svetiji posao od toga, zavaravaš se. Zanemarivanjem svojeg muža i djece zbog onoga što ti smatraš vjerskim obvezama, bilo da je to prisustvovanje sastancima ili rad za druge, čitanje Biblije drugima ili prenošenje poruka istine, postupaš u izravnoj suprotnosti s nadahnutim riječima koje je Pavao uputio Titu. Djeci je potrebno brižno majčino oko. Potrebno ih je uputiti, navesti ih na siguran put, sačuvati ih od poroka, osvojiti ih ljubaznošću te vjernim odgojem utvrditi ih u dobročinstvima. Bog neće povjeriti dijelo spašavanja duša onima koji napuštaju svoje domove, bračnog druga i djecu, jer su se pokazali nevjernima svetim zavjetima koje su dali. Pokazali su se nevjernima svetim odgovornostima i Bog im neće povjeriti vječna blaga.